Ti misliš da tu mrkvu treba tako sjeći? Tako sam je uvijek sjekla. Nije važno kako si uvijek sjekla. Ali njemu se ovako sviđa. Ti znaš bolje od mene kako se njemu sviđa mrkva. A nisam rekla da sam... A šta si rekla? Ništa ti ne znaš. Grana mehanike koja se bavi odnosom kretanja između predmeta i vazduha. A, R, O. 1, 2, 3, 4. Zašto si stala? Šta je sad? Šta je ovo? Aerodinamika. Dobar dan, gospođo. Dobar dan. Izvolite. Hoću da kupim kuću. Divno. Pokazat ću vam najnovije modele. Prodaju se nevjerovatno dobro. Ne, ne, ne. Ne bih da kupujem nešto što svi ostali kupuju. Želite li malu ili veliku porodicu? Kolika je mala? Jedan sin, jedan muž, jedna kćerka, jedan kućni ljubimac. Malu. A da li je porodica stvarno neophodna? Govoriš kao da sam te zatvorila. Pa da! Ja sam tvoja robinja. A robinje vode težak život. Zato ja u svoje slobodno vrijeme postajem teška. Škurta! Zašto je svake godine ova stvar tako teška? To ti je od bola. Prst si posjekla jako duboko. Možda bi trebalo da svratimo do ambulante. Ne, ne, ne boli me više. Možda bi trebalo da suši. Trpim, Zora, i veće bolove u životu! Dobro, oprosti. Nemoj! Stvarno, oprosti! Dobro! Molim,